Vrlo interesantna priča u nastavku. Bosna i Hercegovina je dobila još jedan grad. Ljubuški je postupak proglašenja i dobivanja statuta grada pokrenuo još 2017. godine na prijedlog načelnika Nevenka Barbarića. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine prihvatila je tu inicijativu s obrazloženjem da je Ljubuški ima veliku kulturnu i istorijsku baštinu koja je nacionalne ili svjetske vrijednosti. Jutros govorimo o značaju ovakve odluke i promjene za sam Ljubuški i to sa dugogodišnjim načelnikom opštine Ljubuški, gospodinom Nevenkom Barbarićem, koji je u ovom trenutku u našem mostarskom studiju. Poštovanje i dobrodošli. Dobar dan vama, dobar dan svim gledateljima HRT-a. Hvala lijepo. Kako da vas oslovljamo sada? Dugogodišnji načelnik, u kojoj ste sad funkciji, gospodine Barbarić? Pa evo, od juče je službeno gradonačelnik. Gradonačelnik, dakle, to je ta promjena po automatizmu se napravila. Da. Dakle, nama u Ljubuškom to uistinu puno znači. Prije svega, jačanje statusa Ljubuškoga, naše sredine, u smislu i u političkom i u gospodarskom, i općenito društvenom, znači zahvala, poštovanje prema uistinu bogatoj prošlosti, povijesti, ali isto tako zahvala i poštovanje prema vrlo vrijednoj kulturnoj baštini koju smo naslijedili. Mnoge su opštine, gospodine Barbariću, unazad nekoliko godina podnijele slične inicijative, a projekt Evropske unije, njihova pristupačnost, dostupnost su uglavnom prevaga kod ovakvih inicijativa. U kom smjeru može razvoj Ljubuškog da ide nakon dobijanja statusa grada? Pa gledajte, pristup fondovima unutar Bosne i Hercegovine, pa i ovo što nam je sada dostupno na projektima prekogranične suradnje, status grada, status općine, mislim da nema niti malo utjecaja. Mi smo i do sada kandidirali, dio projekata smo realizirali, dio smo kandidirali i očekivamo rezultate. Dakle, tu je presudno kod odlučivanja kvaliteta projekta i kvaliteta, odnosno značaj objekta koji ste kandidirali. Koliko su ljudi u Ljubuškom potencijal zaista? Vrlo je bitno govoriti o tome, gospodine Barbariću, zato što mladi ljudi masovno napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Šta znači status grada u smislu ostanka mladih ljudi i perspektive u Ljubuškom za konkretno život u Bosni i Hercegovini? A gledajte, mi ovdje u Bosni i Hercegovini živimo u pomalo nedefiniranim, neizvjesnim i političkim i gospodarskim prilikama. Dakle, sa lokalne zajednice vrlo malo možemo utjecati na takav ambijent. Ja ću pomenuti da ipak i u ovakvom okruženju smo napravili određene iskorake i u gospodarstvu. Dakle, iz godine u godinu nam se povećava broj radnih mjesta, pravimo iskorake u poljoprivredi, turizam nam definitivno postaje mogućnost. Kad pričamo o infrastrukturi, ulažemo u projekte zaštite okoliša, više od polovice našeg ljubuškog samog urbanog dijela grada je pokriveno kanalizacijom, imamo prečistač otpadnih voda, puno smo ulagali u rijeku Trebižat, u zaštitu tog prirodnog bisera, ne samo ljubuškog, ali cijele regije. Isto tako ulažemo u objekte kulture, u športske sadržaje, općenito infrastruktura. Niko danas ne može reći da ljubuški iz godine u godinu ne postaje ljepši, uređeniji, urbaniji. Dakle, Ljubuški postaje mjesto gdje se rado dolazi, gdje naši iseljeni ljubušaci rado provode godišnje odmore. Vjerujem da smo na dobrom putu, da ćemo postati sredina iz koje neće biti potrebe odlaziti. Pitanje odlazaka, pogotovo mladih ljudi, je vrlo kompleksno pitanje i nije lako dati jednostavan odgovor na to pitanje. Sigurno. Spomenuli ste Trebižat i prirodna bogatstva. Jučer sam čitao jedan članak koji kaže 20 od 1000 razloga zašto posjetiti Bosnu i Hercegovinu u smislu prirodnih bogatstava i svega onoga što Bosna i Hercegovina nudi. Ljubuški je jedan od tih 20 razloga. Koliko mislite da su turistički potencijali Ljubuškog iskorišteni, a koliki su u suštini? Pa gledajte, mi smo prije 10 godina napravili master plan razvoja turizma. Imamo strategiju razvoja, imamo sve dokumente i već više od
15 godina intenzivno ulažemo u projekte zaštite okoliša, spomenuo kanalizaciju, spomenuo prečistač otpadnih voda, isto tako 11 punih godina organizirano prikupljamo komunalni otpad i odvozimo to na zato predviđenu sanitarnu deponiju. Različite projekte na samoj Rijeci koje smo realizirali proteklih godina, donijeli odluku o organiziranom upravljanju lokalitetom Kravicom, upravljamo muzeju na Humcu. Pomenut ću da smo prošle godine sa plaćenim ulazima imali oko 300.000 posjetitelja. Dakle, cijenim da smo na dobrom putu, jasno da tu postoji još jedna mogućnost kvalitete nadogradnje, uvezivanje s našim poljoprivredom, sa vrlo kvalitetnim poljoprivrednim proizvodima i svima onima što nudi naše tržište i naših sugrađana. Koliko poljoprivreda jeste iskorištena, odnosno koliko su poljoprivrednici zadovoljni svojim statusom, postoji li projekte koji će se baviti upravo poljoprivrednicima i poticajima? Znamo da je da su česti zahtjevi poljoprivrednika za većim poticajima, evo konkretno u Federaciji Bosne i Hercegovine. Pa gledajte, mi u Ljubuškomu uistinu imamo kvalitetan odnos sa poljoprivrednim udrugama, sa zadrugom. Spomenut ću da je kruna te suradnje realizacija jednog projekta, izgradnja, kako smo ga mi nazvali, sabirno-distributivnog centra, projekat vrijedan 1 milijun maraka koji će olakšati, odnosno amortizirati probleme tržišta. Dakle, za našu poljoprivredu najveći problem svih ovih godina je pitanje tržišta, dalje pitanje funkcioniranja institucija sustava, dakle uvozi, nekontrolirani uvozi preko granica i općenito zaštita domaće proizvodnje. To su dva ključna razloga. Ljudi rade, ljudi hoće proizvesti, proizvode vrhunske proizvode, međutim, nije nam situacija takva dobra da bismo mogli reći da smo napravili jedan značajan iskorak. Nažalost, svake godine se pomalo smanjiva ta proizvodnja, pomenući da mi u Ljubuškom imamo oko 4000 hektara zemljišta koje možemo navodnjavati. Ovih godina se obrađiva negdje oko 600 hektara. Da je riješiti jedno od prethodnih pitanja, pitanje tržišta, dakle ta proizvodnja iz godine u godinu mogla je rasti, ovako nam se smanjiva. Spomenuli ste ljude, kažete ljudi rade. Mi zaista je Hercegovina, gledajući onako u cjelini, mjesto i područje u Bosni i Hercegovini gdje su marljivi ljudi, gdje žive i bogati ljudi, ali s obzirom na klimu, na položaj i na bogatstva, mislite li da je zaista dovoljno iskorištena i u tom smislu ukoliko Hercegovina, pa i Ljubuški zajedno s Hercegovinom, može više? Gledajte, ja stalno ističem da je poljoprivreda naša najveća mogućnost i najveći razvojni potencijal. Vi ovih dana dođete u, recimo, zapadni dio naše općine gdje se već od 1.5. vadi mladi krompir i po kiši i po evo, nemogućim uvjetima za mnoge ljudi vade taj krompir. Na sreću ove godine, iako još uvijek nisu količine, ali cijena je odlična, nekad bolja i ima rezultata. Isto tako spomenut ću drugi dio ova, dakle pričamo o povrtlarstvu, ali spomenut ću i da smo mi kao tijelo uprave prije nekih 13-14 godina uspjeli prenamijeniti nekih 5000 hektara takozvanog šumskog zemljišta, dakle to naše kamenjara u poljoprivredno zemljište, da smo negdje oko 1100 hektara dali na koncesiju kao tijelo uprave i danas imamo nekih 800.000 sadnica vinove loze više, oko 55.000 sadnica masline i još nešto ostalih kultura. Nažalost, tu je i trend sadnje smilja od prije 2-3 godine koji nije baš uspio, ali u svakom slučaju, dakle, postoje ogromni potencijali, treba malo više novca, dostupan novac za ulaganje u poljoprivredu je preskup, dakle, malo više novca i regulacija tržišta, odnosno, dakle, ovo što ja govorim za Ljubuški, za dio Hercegovine, to vam se odnosi isto tako na Gračanicu ili Gradačac ili dio Bosne gdje je šljiva ili takve kulture. Dakle, imamo 236 sunčanih dana, obilje vrlo kvalitetne vode, imamo tradiciju proizvodnje, imamo ljude koji hoće raditi.
Evo, za kraj ću vas pitati jedno pitanje koje nije ovako baš investicionog karaktera i projektnog, nego je više onako život. Trenutno je sveti mjesec Ramazan za sve građane islamske vjeroispovijesti u Bosni i Hercegovini. Postoji jedna priča koju smo imali priliku vidjeti i pročitati, a tiče se tradicije označavanja kraja posta topom, dakle, koji postoji u Ljubuškom i koji je opstao čak i u vrijeme 80-ih, 70-ih, 80-ih godina, dok je na vlasti bio onaj režim koji nije baš, kako kažu mnogi, davao puno slobode religije. U kojem je to stanju taj top, da li će proraditi ponovo, inače kako ocjenjujete suživot u Ljubuškom? Pa ja mogu izraziti zadovoljstvo suživotom. Cijenim da islamska zajednica, Bošnjaci u Ljubuškom imaju korektan odnos sa svojim susjedima, a osobno s načelnikom, evo, od juče i gradonačelnikom, dakle, imaju jako konstruktivan i korektan odnos i sa islamskom zajednicom i općenito sa Bošnjacima. Mi smo proteklih godina realizirali zajednički dosta projekata, pomoć viših razina, prije svega federalnog ministarstva, kako kada. Prošle godine smo imali, uglavnom se to odnose na projekte infrastrukture, pomalo smo počeli i na vjerske objekte ulagati, ali isto tako i u jedan kulturni centar, kako mi u Ljubuškom kažemo, Fejzina kafana, gdje je danas kulturni centar islamske zajednice. Dakle, cijenim da je taj odnos kvalitetan, dobar, uvažavajući. Isto tako moram priznati da za taj top nisam čuo, a evo nemam ništa protiv, odnosno da pače da se ta priča obnovi, ali kažem da niti su oni to kandidirali, odnosno niti islamska zajednica, niti Bošnjaci, niti mogu konkretno odgovoriti na ovaj vaš upit. Da, to je istaknuto kao nešto pozitivno iz jeli, onog sistema, odnosno unazad nekoliko decenija koliko se dešava. Dakle, istaknuto je kao jedan pozitivan primjer suživota i tolerancije i svega ostalog, dakle, afirmativno. Hvala vam lijepo, gospodine Barbariću. Želimo Ljubuškom sreću sa statusom grada sada, gradonačelniče, i nadam se da ćemo iz Ljubuškog dobijati samo lijepe vijesti i informacije. Hvala lijepo i vama. Bio to sada gradonačelnik Ljubuškog, gospodin Nevenko Barbarić. Ostanite s nama.